Pa dakle, bili smo u raspravi punih skoro 15 sati. Znači od 3 popodne do 5 ujutro. Bilo je zahtjevno, naravno, cijelo to vrijeme, ostati i koncentriran i potpuno prisutan. Moram reći da su nam veliku snagu davali građani koje smo pozvali da nam pišu zašto HDZ mora otići i zašto trebamo izbore odmah, sad. Rasprava je bila ispod svakog nivoa, moram reći, čak i za nas koji smo tu već neko vrijeme i navikli smo na dosta niske nivoje rasprave, da tako kažem. Ovo je išlo do samoga dna. U nedostatku bilo kakvih argumenata, posezalo se naravno za starim isprobanim forama kao što je Zakon o hrvatskom jeziku, pa došlo se i do 90. Naravno, tu se spominjala i Ukrajina i sve ove nevjerojatne stvari koje su izgovarane u javnom prostoru i kojima se vrijeđalo građane da su pro-Rusi, pro-Putinovci i ekstremna. Bilo je najzgodnije kad je bilo izgovoreno da je to ekstremno lijeva desnica. To baš nismo razumjeli, ali potrudit ćemo se naći u političkoj literaturi značenje i toga. Šalu na stranu. Potpuno je jasno bilo u ovoj raspravi da je HDZ izrazito uzdrman ovim prosvjedom za koji uporno tvrde da je bio neuspješan, da nije bilo hrvatskih zastava, da su sve pro-Rusi i pro-Putinovci i sve to što ste već čuli. Međutim, iz njihove aktivnosti, da tako kažem, je bilo potpuno jasno da se radi o jednoj izrazito jakoj uzdrmanosti, da nisu sigurni i da citiram Peđu Grbina, na samom kraju naša je bila ipak zadnja, pa to smatram i metaforičkim da je naša bila zadnja u petu jutro, da se ne boje toliko izbora nego se boje onoga što neminovno dolazi, a to je da će izgubiti vlast, što znači da će izgubiti sve svoje sine kure i svoju njihova ta prestrašna hobotnica koja se protegla na cijelu Hrvatsku u sve kutke, da će konačno ostati bez glave i da ćemo ju početi micati i uništavati. Ovu noć smatram izrazito važnom u saborskom djelovanju, zato što je pokazala da imamo i snagu, i energiju, i volju, i znanje za ono što je Hrvatskoj neophodno, a to je promjena. Promjena da se konačno makne HDZ osuđenu, pravomoćno osuđenu kriminalnu organizaciju nakon jednog niza afera koje više ni mi, koji se time aktivno svaki dan bavimo, nismo u stanju sve pobrojiti. Naravno da je šlag na tortu i kap koja je prelila čašu bio Turudić, notorni lažljivac, prijatelj uskočkih superzvijezda i kriminalaca koji je postavljen za glavnog državnog odvjetnika kako bi štitio cijeli HDZ od njihovih afera, pa usuđujem se reći izgleda i samog AP-a. Dakle, poručujem građanima da im prije svega zahvaljujem što su bili s nama cijelu noć, što su nas bodrili, što su nam slali svoje poruke koje smo mi, koliko god smo mogli više, i čitali u samoj sabornici. Zahvaljujem im na tome da su nas podržali i došli na prosvjed i vjerujem da ćemo zajedničkim snagama konačno osloboditi Hrvatsku od ove klijentelističke i koruptivne hobotnice. Možemo to zajedno.